Za Radio Mariju izjavio otac Don Gabriele Amort, koji je bio jedan od najpoznatijih rimskih egzorcista na svijetu. On je odradio preko 70.000 egzorcizama, evo što izjavio za Međugorje. Nakon 34 godine postoje ljudi koji ne vjeruju u Međugorje. Kad bi bila riječ o poganima, razumio bih, ali u pitanju su kršćani, a to nije oprostivo. Čak i neki svećenici i biskupe ne žele ništa čuti o Međugorju, barem da su otišli tamo i pošteno donijeli svoju odluku, nego oni ne žele ni čuti o tome. Već 30 godina nam Međugorje daje izvrsne plodove, ispovjedi, obraćenja, duhovna zvanja i ostale blagoslove svih vrsta. Je li moguće da ljudi to i dalje ne čuju? A što je s onim ljudima koji sebe smatraju inteligentnim, govoreći kako će čekati s priznavanjem Međugorjem dok ga službena crkva ne odobre? Oni su budale, kazao je Amort. Mislim da je ukazanje autentično, mladi i stari dolaze u Međugorje i vraćaju se promijenjeni, prosvjetljeni, mladi postaju vjernici. U Međugorju se najviše ispovjeda na cijelome svijetu. Ljudi su fascinirani čudima koja se tamo događaju. Mislim da oni koji odlaze u Međugorje tamo dobiju ono što trebaju po pitanju vjerovanja. Oni koji idu onamo da bi dobili jasan znak, dobit će ga. Oni koji idu da bi osjetili nešto u sebi, osjetit će. Gospine, bila je ovo izjava oca Mortha na Međugorje. A uistinu, gospine poruke iz Međugorja uvijek su pune ljubavi, pozivaju na međusobna pomirenja, na molitvu i predanja Boga. Toliki su plodovi iz Međugorja poput ispovjedi, istinskih obraćenja, što su sve plodovi Boži. Tako nešto sigurno ne bi moglo biti od zloga. Gospa nas u jednoj poruci rekla nam je i pozvala nas da osjetimo kako je velika ljubav Božja. Pozvala nas je da ne zatvaramo oči i uši, da posvetimo svoje srce i napravimo u njemu dom Gospodnji. Rekla je, ne odbacujte od sebe ime Božje, da ne biste bili odbačeni. Kod godišnjog gospodnog ukazanja Mirjani, koje je bilo 18. ožujka 1997. Gospa je dala snažnu poruku, u kojoj nam je otkrila kako možemo doći do istinskog mira. Gospa je tada rekla, draga djeco, kao majka vas molim, ne idite putem kojim ste pošli. To je put bez ljubavi prema bližnjemu i prema mome sinu. Na tom putu naći ćete samo tvrdoću i prazninu srca, a ne mir za kojim svi vapijete. Istinski mir imati će samo onaj koji u svom bližnjemu vidi i voli moga sina, u čem srcu kraljuje samo moj sin. Taj zna što je mir i spokoj. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu. Pustimo Isusa u naša srca. Odreknemo se svega, neka on bude naš glavni i posljednji cilj. I tek tada naći ćemo pravu sreću i slobodu. Ako vam se sviđa epizode, molimo vas da se pretplatite i kliknete zvonce. U potpunosti je besplatno. Na taj način vam YouTube javi kad stavimo novu epizodu. Vama je trenutak vremena, a nama puno znači, jer nam tako pomažete u širenju kanala i Isusove slave. Molimo vas da podijelite video na društvenim mrežama i pokažete drugima put Isusu Kristu. Naša misija i cilj su uvijek isti, promovirati Isusa i hraniti dušu. Neka vas sve dragi Bog blagoslovi i vječno čuva, a zagor Svete Gospe prati dovijeka. Amen, aleluja. It's time.